I današnji dan započeo je snježnim padalinama što je dodatno otežavalo odvijanje prometa u Osijeku i okolici. Poslije podne je snijeg stao što je omogućilo cestingu kvalitetnije čišćenje cesta. Jutros u 7 sati u gradu na Dravi izmjereno je 39 cm snijega te 46 u Zračnoj luci. Posljednji put ovolika visina snijega zabilježena je 1986. godine. Led na Dravi nastavljaju razbijati 4 ledolomca kako bi se otklonila opasnost od pojave takozvanih ledenih poplava. U Vukovaru je održana izvanredna sjednica Županijskog stožera zaštite i spašavanja. Zaključeno je da se na području Vukovarsko-srijemske županije proglasi stanje neposredne prijetnje od elementarne nepogode, te da se poduzmu prijeko potrebne mjere koje između ostalog uključuju pripravnost operativnih snaga kojima raspolažu jedinice lokalne samouprave, po potrebi upotrebu dopunskih snaga za čišćenje prometnica, prilaza javnim ustanovama i objektima od posebnog značaja, pojačan nadzor staračkih i samačkih kućanstava, te praćenje opskrbe energentima, živežnim namirnicama i prometovanje na svim prometnicama. Na sjednici je također zaključeno kako za prekidom nastave u srednjim školama za sad nema potrebe. Zbog najave seljačkih prosvjeda koji bi se trebali održati u četvrtak, sutra će se točno u podne u Novoj Gradiški održati skup seljačkih udruga na koji su pozvani i predstavnici hrvatske vlade. Ukoliko izostane dogovor, ni snijegom zametene prometnice neće spriječiti poljoprivrednike da s traktorima blokiraju promet. Najava ministra Slavka Linića o uštedama na seljacima ovog je puta ujedinila većinu seljačkih udruga bez obzira na stranačku i nestranačku pripadnost. Seljaci traže od vlade Zorana Milanovića da poštuje zakon o potporama te da im isplati predviđene 2 milijarde i 400 milijuna kuna, jer bez toga, upozoravaju, neće biti proljetne sjetve. Zbog puknuća magistralnog cjevovoda pitke vode dio stanovnika osječkog prigradskog naselja Tenja ostao je na nekoliko sati bez pitke vode. Zbog snježnog pokrivača radovi su otežani jer je bilo nužno prvo pronaći šahtove kanalizacije u koje je bilo nužno prepumpati izlivenu vodu. Ulice između Janusa Panuniusa i Ivana Mažuranića tako su iz mreže bile isključene dok su potrajali radovi, a građani su, iako strahujući zbog velike količine vode na kolniku koja se preljevala u odvodne kanale, imali razumijevanje i strpljenja shvaćajući kako se radi o višoj sili. Nakon dvomjesečne stanke rukometaši Osijeka danas otvaraju drugi dio natjecateljske sezone. U susretu osmine finala Hrvatskog kupa Osječani će ugostiti sastav višestrukih državnih prvaka Croatia osiguranja. Zagrebački sastav prepun reprezentativaca izrazit je favorit, ali će se domaćini svejedno pokušati predstaviti u što boljem svjetlu. Iako za Zagrebaše neće nastupiti ozlijeđeni Balić i Štrlek, svejedno su Kopljar, Horvat, Gojun i ostali vrsni igrači dovoljan magnet za slavonske ljubitelje rukometa. Susret počinje u 18 sati i 30 minuta u dvorani Zrinjevac. U noći nam prognostičari najavljuju smirivanje vremena i djelomično razvedravanje, pa će sutra u većini predjela biti djelomice ili pretežno sunčano. Puhat će mjestimice umjeren sjeveroistočni vjetar i bit će dosta hladno. Tako nas ujutro očekuje oko -16, a tijekom dana oko -6 Celzijevih stupnjeva.